Pa evo, nalazimo se na Vagnju, na Husinoj jami, mjestu koje se nalazi između Cetinske krajine i Livanjske kotline, Livanjskog polja. Na ovom mjestu su stradali Hrvati u vrijeme Drugog svjetskog rata i u vrijeme poraća od partizanskog i komunističkog režima. Stradalo je između 1500 i 2000 Hrvata. Dakle, nije slučajno da je i komunistički režim proglašen totalitarističkim i to je režim koji se jednostavno ne smije slaviti. Nisu to bili samo antifašisti. To dokazuje ovo mjesto i mnoga druga mjesta. Ono što bi ja želio bi poslati poruku s ovoga mjesta, da sva ovakva mjesta u cijeloj našoj državi, na teritoriju bivše Jugoslavije i u cijelom svijetu treba razotkriti. Istina treba doći na vidjelo. Bitno je da se s ovih mjesta uvijek šalje poruka opraštanja, poruka mira. Ova mjesta treba obilježiti i posjećujući ova mjesta trebalo bi se dogoditi da ona zapravo nas, moderne ljude, mijenjaju, a ne da opterećuju. Mislim da će evo, ta poruka otići danas u svijet i da će svi ljudi dobre volje prihvatiti. Evo, danas smo ovdje organizatori mi iz župe Svetog Ante Padovanskog u Čukliću ove komemoracije ovih žrtava od Drugog svjetskog rata na ovamo. Zbog ove sve situacije epidemije, sfratri iz Sinja su zamolili da mi ove godine organiziramo ovu komemoraciju i misu za poginule i nestale i bačene u ovu Husinu jamu. Husina jama je postala aktualna 90. godina kada je jedan Franjevac, sinjski Franjevac, fra Božo Norac Kljajo, ovu jamu, da tako kažem, oživio. U ovu jamu je bačeno 1500 Hrvata do 2000, tako se taj broj predviđa, ne znamo sa sigurnosti. Danas ćemo ovdje komemorirati sve te žrtve, moliti dragu Boga za njih i dati im doista na važnosti, da se njihove danas duše vinu Bogu i pokušati ovom svetom misom pokazati da jednostavno molimo i za svoje pokojne, bili oni žrtve svih sistema, a pogotovo ovi koji su bačeni ovdje. Jedna legenda kaže da su 45. godine ljudi iz Cetinske krajine i Livnjaci odvođeni i bacani u ove jame i Cetinjani svjedoče da su bili jako glasni u odvođenju, a pastiri koji su čuvali svoja stada ovdje pominju da su se danima i noćima čuli krici iz ove jame. I danas upravo tim kricima mi želimo dati važnost, želimo moliti za njih i ovu svetu misu slavit će naš livanjski dekan fra Vinko Sičaj, on je ujedno i definitor naše Franjevačke provincije Bosne i Srebrne i župnik u Livnu. Hvala vam što ste došli i što ćete medijski popratiti ovaj svečani događaj ove komemoracije ovdje na Husinoj jami na Vagnju. Kolika je važnost obilježavanja i komemoracije i da se evo ne zaboravi tako? Pa mislim da je jako bitno da ljudi znaju pravu istinu, da se zna ko je ovdje bačen, da se zna ko je bacao i da jednostavno progovori istina iz ove jame, jer istina je bačena u tu jamu i trebaju znati i mlađi naraštaj važnost upravo ove jame i trebamo ne samo danas na prvi vikend u 9. mjesecu u rujnu se ovdje okupiti, nego jednostavno dati važnost tim žrtvama i tijekom cijele godine. Mi Livnjaci kad idemo Gospi u Sinj, onda vrlo rado ovdje potražimo osvježenje. Većina mladih ljudi se pita zašto ovdje oltar, zašto, ko je tu, šta je tu. I onda ove godine kada smo išli u Sinj, onda sam pokušavao našim mladima kazati da su tu ljudi svjedočili svoju vjeru, svjedočili svoju naciju, svjedočili svoje hrvatstvo i da su bačeni u jamu upravo zato što su bili takvi kakvi jesu, na svoju ruku, Hrvati, i voljeli su svoj dio i svoju domovinu, branili ono što je njihovo. Dakle, mislim da je vrlo važno da i tijekom godine odamo počast ovim žrtvama, a ne samo 5. rujna ili kad već koji datum pada.
Hvala lijepo na vaš dolazak. Nadam se da ćete pod ovim našim livanjskim, sinjskim suncem ovdje ostati osvježeni i osnaženi za ovu poruku s oltara koju će nam Fravinku uputiti. Baš se lijepo sve posložilo. Evo na početku ove mise pjesma Gospi Sinjskoj. Sinj je evo u blizini. Ja sam župnik iz Livna, Livno je u blizini, ali sam rodom iz Rame, jednako kao i Gospa Sinjska. Braće i sestre, sve vas najsrdačnije pozdravljam na početku misnog slavlja. Sve vas koji ne dopuštate zaboravu one koji su dali život za uzvišene vrijednosti i koji su za malo muke zadobili dobra velika, koje je Gospodin iskušao i našao da su ga dostojni. Čujete li krikove? Čujete li jauke? Odzvanjaju i danas u dubini ove jame. Vjerujem da odzvanjaju i u našim dušama. Miješaju se s našom molitvom. Odzvanjaju u našoj svijesti kao da nam žele poručiti: ne bojte se onih koji tijelo ubijaju, a duše ne mogu ubiti. Moliti, iskazati počast i sjećati se naših poginulih branitelja i svirepo ubijenih bez suda i obrane, najmanje što možemo učiniti za njih. Istovremeno ovo što činimo treba možda čak još i više nama živima. Treba nam, braće i sestre, da nas opominje. Treba nam da nas usmjerava na pravi put. Da nam pomogne u svim životnim dilemama. Da nas savjetuje u važnim odlukama. Da nas odvrati od lutanja. Da unese mir u naše nesporazume, da nas poveže, da nam pročisti savjest, da nam prozrači svijest, kako ne bismo odustali od uzvišenih vrijednosti za koje su tisuće i tisuće naših sunarodnjaka dali svoje živote, nego da i mi za te vrijednosti živimo, da ih branimo, pa ako treba i trpimo za njih. Zašto ne? Dobro je doći na ovakva mjesta, da za njih molimo, a sebe provjerimo, da čujemo kako oni opraštaju, a mi da se pokajemo i donesemo odluke u svome promišljanju, u svome djelovanju i u svojoj službi, koje će naš hrvatski narod učiniti barem malo zadovoljnijim i barem malo zahvalnijim. Ispovjedam se.